Predstavena na svjetskoj premijeri u Kelnu prije točno godinu dana, te ponovo prikazana u ožujku na Ženevskom sajmu automobila, sedma generacija nove Ford Fiesta već je neko vrijeme dostupna na tržištu. Ovaj mali automobil V-segmenta jedno je od ključnih imena u povijesti svjetskog tržišta automobila. Malo koja se marka može pohvaliti modelima koji su više od 40 godina uspjeli održati isto ime i uspjeh, kao što je to uspjelo Fordu s Fiestom. Može se reći da je Fiesta danas institucija, a razlog za to su tri stupa na kojima se temelji: kvaliteta vožnje, dizajn i tehnologija. Na estetskoj razini nova Ford Fiesta je više evolucija nego revolucija. Prava novost je stilska diferencijacija, pa Fiesta sada dolazi s četiri različite inačice, a svaku od njih karakterizira svojstveni izgled. Tako je Fiesta Titan klasična i elegantna, ST Line ima sportsku dušu inspiriranu Ford performance, Vignale predstavlja vrh asortimana obitelji Fiesta, dok Active ulazi u crossover svijet. Ono što povezuje različite oblike nove Ford Fiesta je evolucija dizajna. Poklopac motora jednostavnih linija proteže se do nove šire prednje rešetke. Duža za 7 cm i šira za 1,3 cm, Fiesta daje osjećaj veće stabilnosti, a linija ramena koja se povezuje s velikim prednjim svjetljima daje elegantan vizualni kontinuitet. Potpuno dotjerana nova Fiesta ipak je zadržala klasične linije, pa možemo reći da je ovo sada jedna zrela i elegantna Fiesta.